Hrvoje, dobar ti dan i dobro nam došao. Hvala, bolje vas naša. Evo večeras pripremaš jedan zanimljiv koncert na Širokom brijegu, pa daj nam više informacija što točno pripremio. Pa, koncert je zamišljen kao predstavljanje opernih arija i solo pjesmi, ponajviše učenicima osnovne i srednje glazbene škole Široki brijeg, gdje će se koncert jeli održati. A u stvari je to zamišljeno zato što ti učenici nemaju smjer solo pjevanja u svojoj školi, pa eto malo da se približi, da se upoznaju sa općenito građom opere, a i u stvari pričama koje ona nosi, recimo. Često ljudi imaju predrasude da je to samo neka dernjava ili neko onako malo iskrivljeno pjevanje, iako u stvari to nije to. A razlog zašto često je ljudima to dosadno je što upravo ne znaju priče o čemu se radi u tim arijama, jer su to uglavnom arije, jel, uglavnom su talijanske, njemačke najpoznatije, mada ima jeli, i ruskih, francuskih, međutim nekako Talijani su tu najzastupljeniji. Pa bi ja pokušao na neki način ispričati pokoju priču prije nego što otpjeva Mariju ili solo pjesmu, pa mislim da bi im na taj način moglo to sve biti zanimljivije. Naravno, tu je jeli, malo glume dok se pjeva i sve. Mislim da će stvarno biti zanimljiv koncert, onako malo je manjeg tipa. To nije velika prostorija, mislim da će možda 30-40 ljudi biti maksimalno, ali svejedno mislim da će biti zanimljivo i studentima, odnosno učenicima i profesorima. Eto, nadam se pozitivnim reakcijama. Kao jedan oblik predavanja, možemo tako reći. Evo, koji repertoar pripremaš, koje skladatelje si izabrao za večeraš? Pa skladatelje koje sam izabrao su Mozart, Verdi, Schubert, Caldara, Ivan Plemeniti Zajc i Rimski Korsakov. Znači, repertoar talijanski, njemački, ruski, to je to u stvari. Francuza ovaj put nisam uzeo, to ćemo ostaviti drugom prilikom. Što te je privuklo u operi i solo pjevanju? Kako je započela cijela ta priča? Pa to je, pravo da vam kažem, nisam siguran. Uvijek sam volio pjevanje sad u raznim jeli, oblicima. I jednom sam u stvari čuo da se otvorilo solo pjevanje u Mostaru. I čak i da moji roditelji nisu znali to, očio sam na prijemni. Pripremio sam jednu u stvari ariju iz Fantoma operi. Iako je to musical, opet ima dodirnih točaka više nego recimo popularna glazba. I to se profesorima svidilo. Upao sam jeli, u školu, bilo je tu možda 5-6 ljudi koji se prijavili, ja sam u dvoje upao, pa nekako i to bio poticaj, znači ima tu nešto, mene je zanimalo. U svakom slučaju sam uvijek htio napredovati pjevački i tehniku razvijati, a mislio sam da je to najbolji način, ipak kada se nešto klasično izvježba, puno je lakše to primijeta neke i poplane i drugačije materijale. Na kraju krajeva i tu se malo i odrasteš i zavoliš nešto možda i nisi mislio da ćeš prije i mogu vam reći baš mi se sviđa. Što više idem, to više se pronalazim nekako. Mi će bulatne strele ostre u varjaga na nos jad smjerta nebjes promaha vrago. Отважне люди стран поночних, великих один Бог, окрема svoje glazbene kvalitete pokazao si i dokazao sudjelovanjem u operi Diva Grabovčeva. Evo što ovo sudjelovanje u prvoj hrvatskoj operi predstavlja za tvoju karijeru? Pa za karijeru i za život nekako najviše mi znači što će to ostati negdje u povijesti. Mislim, nije samo što sam ja pjevao, nego čitava ta priča stvarno je, ima simboličnu vrijednost, ima veliku vrijednost za vjeru hrvatskog naroda i mislim da ljudi koji su došli čuti, stvarno nisam čuo još negativnog komentara, svi su očili oduševljeni, pogotovo u Zagrebu kada smo izvodili u Lisinskom, ljudi su, ja sam zadovoljna s tim i mislim da je dobro ipak imati nešto iza sebe kao da si prvi nešto radio, pa i prva hrvatska opera. Negdje će to zasvučati ljudima i sigurno ljudi nakon toga više izzovu, više se zainteresiraju. Još je malo ljudima
ajmo reći, nepoznat taj život opere u našim krajevima, ali možemo reći i radi Dive i radi nekih drugih koncerata, pa recimo možda i poput ovoga. Ljudi pomalo se navikavaju, imaju više želju da zovu ljude, da recimo umjesto samo popularnih pjevača da, koji pjevaju na promocijama, da zovnu i možda školovane ljude, operne pjevače, one koji pjevaju i solo pjesme. Tako da u tom nekom nizu svega mislim da je puno značilo i da i dalje znači, iako je to prošlo već neko vrijeme da se Diva izvela, kao da ljudi još pričaju o tome kao da je baš jučer bilo. Kao da su emocije još uvijek tu. Pa mislim da jesu, stvarno mislim. Evo, osim opere, ti također voliš i druge vrste glazbe. To dokazuje tvoje obrade koje svakodnevno možemo vidjeti na različitim portalima i na tvojoj službenoj internet stranici. Znači, radiš obrade domaćih i stranih pjesama. Što je novoga na tom području? Pa, recimo, jedna zanimljiva stvar što sam obradio je od Coldplay Chainsmokersa pjesma Something Just Like This. Obradio sam je na kapela način, znači da pjevam dionice instrumenta. Tako da, nekako kad sam čuo, primijetio sam da nije, ajmo reći, prekomplicirana instrumentalno, pa sam odlučio pokušati to otpjevati sve i mogu vam reći pozitivne su reakcije, imam i nešto više pregleda nego na ostalim videima. I evo baš danas, recimo, kada sam se vraćao nešto kući, sreo sam momka koji je snimao Što te nema sa Mostar Sevda Hrijunom i on mi je rekao, je čuo sam negdje, mi je izletlo, super mi je, sviđam se. A onda i meni puno znači kad neko koga ja poštujem kao glazbenik i kao pjevača mi kaže tako, stvarno da ono, eto, sviđam se i to radi, drago mi je da uspije, drago mi je da ljudi komentiraju. Pa i kad nešto je možda i nije najbolje, sve je to škola, sve je to dobro. Ja uživam u svom što radim, pa tako i u obradu. Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like this. I've been reading books of old, the legends and the myths, the testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lifts. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where you wanna go, how much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-do-do-do-do-do. Oh, I want something just like this. Evo, možeš iskoristiti ovu priliku pa pozvati večeras sve zainteresirane da dođu u Široki Brijeg i da nam kažeš s kojom kolekcijom ćeš nastupiti. Da, baš sam to htio spomenuti, ne bi volio izostaviti u svakom slučaju. Kolekcija je Mateja Milićević, ona u stvari predaje klavir na Širokom Brijegu i mogu reći da je malo i na njenu inicijativu bilo zašto da ne odradimo neki koncert i tamo, ipak ja predajem, mogu predložiti. I meni se odmah svidilo, naravno, zašto da ne, ona je vidjela s ravnateljicom, ravnateljica je vrlo rado prihvatila ideju, tako da eto, večeras će biti taj koncert, ona je moja, znači, klavirska pratnja. Ujedno upoznao sam je na fakultet kao studenticu i stvarno odradi posao kako treba. Čak smo dosta toga možda, ajmo reći, u knap neke stvari odlučili ipak uzeti, ali ona je to super izvježbala, ja nemam se šta žaliti, svaka je čast. Pa evo, iskoristit ću priliku svima koji ste slobodni, koji ste voljni, večeras, znači, u Širokom Brijegu, u dvorani glazbene škole Široki Brijeg, s početkom u 19 sati, bit će moj koncert solo pjesama i operni Harija, tako da ako ste slobodni, ako ste voljni, dođite malo čuti nešto drugačije, ja ću živati, a vjerujem da ćete vidjeti. Evo, nakon ovog koncerta nema puno vremena za odmor jer pripremaš završni koncert, pa što si pripremio za taj dio, što možemo očekivati? E, pa to je u stvari isto jedan razlog zašto radim ovaj koncert, malo da se oslobodim možda i neke treme i da što prije prolazim repertuar koji ću raditi ujedno za mjesec dana otprilike na mom preddiplomskom koncertu. To je jedan završetak jednog dijela mog studija.
Izvodit ću neke arije, neke solo pjesme što ću izvoditi u Širokom Brijegu, međutim ima još tu više toga. Ostavio sam ipak malo da ne izvedem sve odmah u Širokom Brijegu. Tako da, pa, bit će sličnog repertoara, bit će stari majstori, skladatelji 19. i 20. stoljeća, hrvatski skladatelji, odnosno domaći skladatelji, ciklus pjesama Schubertovi, tako da stvarno bit će dobar, velik vremenski raspon, ajmo reći, skladatelja. Na kraju krajeva to i moram preći za fakultet, ali nekako stvarno raste čovjek dok sve to pjeva. Ne znam, u svakom slučaju ništa manje zanimljivo nego što će biti večeras, tako da to bi stvarno volio da dođe, pogotovo jer je bliže, trebalo bi se održati u Pavaroti, ako se ne varam. Evo, to ćemo još provjeriti, pa možda budemo u kontaktu pa ćemo vidjeti. Svakako, hvala ti puno na vremenu i želimo ti naravno puno uspjeha i sreće u nastavku glazbene karijere. Hvala vam. Fluffed the pillows, made the beds, stacked the chairs up. Folded your nightgowns neatly in a case. John said he dropped and put his hand on my cheeks and wiped a tear from the side of my face. And I hope that I see the world as you did, 'cause I know a life with love is a life that's been lived. So I'll sing hallelujah. You were an angel in the shape of my mom. When I fell down, you'd be there holding me up. Spread your wings and then go. And when God takes you back, he'll say hallelujah. You're